Pozdravljamo vas na početku još jedne emisije Puls Libertas televizije. Večeras je s nama, pa rekli bih ovako u ugodnom društvu, dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić. Dobar večer vam i dobro nam došli po prvi put u program Libertas televizije. Dobar večer i hvala na pozivu. Evo, naš razgovor će uslijediti za koju minutu, jer uvijek na početku Pulsa vama, dragi gledatelji, donesemo priču o našem gostu. Pa ćemo na početku i ovog Pulsa doznati u kraćim crtama tko je monsignor Mate Uzinić. Mate Uzinić rođen je 17. rujna 1967. u Dubravi u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje je završio osnovnu školu nakon koje je upisao gimnaziju u nadbiskupijskom sjemeništu u Splitu. Nakon obavezne vojne službe u trajanju od godine dana na Prevlaci, na Teološkom fakultetu u Splitu završava studij filozofije i teologije te postiže akademski stupanj bakaleoreat 1993. 27. lipnja iste godine zaređen je za svećenika Splitsko-makarske nadbiskupije. Tijekom 3 godine obnašao je pastoralnu službu u župama Omić i Otrić Struge. 1996. nastavio je studij u Rimu na Papinskom lateranskom sveučilištu, postigavši 2000. licencijat iz crkvenog i civilnog prava. Po povratku u Split do 2002. obnašao je službu sudskog vikara i sudca na crkvenom interdijecezanskom sudu prvog stupnja i ujedno pastoralnog suradnika u župi Strožanac Podstrana. Od 2001. rektor je Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu. Od 2002. član je Prezbiterskog vijeća Splitsko-makarske nadbiskupije, a od 2004. vijeća Hrvatske biskupijske konferencije za sjemeništa i duhovna zvanja. Dubrovačkim biskupom imenovan je na blagdan Svetog Franje Saleškog 24. siječnja 2011. a za biskupa je zaređen u Dubrovačkoj katedrali na blagdan Svetog Josipa 19. ožujka iste godine. Vraćamo se ponovno u studio Libertas televizije u emisiju Puls. Vidjeli ste u prilogu tko nam je gost, dakle dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić. Evo, možemo prokomentirati što smo o vama pripremili, ali jednu kronologiju više je bila riječ o tome. Ali na samom početku, evo, uskoro će 7 godina od kad ste biskup Dubrovačke biskupije, pa u kraćim crtama kronološki, kako je prošlo ovih 7 godina vama? Pa vrlo zanimljivo i moram priznat, toliko brzo da nemam osjećaj da je toliko vremena prošlo. Bilo je puno lijepih stvari, važnih događaja i na višoj razini od naše biskupijske razine. Spominjem se osobito onog prekrasnog susreta Hrvatske katoličke mladeži koji smo imali ovdje u Dubrovniku sa 30.000 mladih. Naravno, spominjem se i 1700. obljetnice feste mučeništva Svetog Vlaha i velikog slavlja koje smo u toj prigodi organizirali. To su ovako neki posebni događaji, a ostalo je ona rutina. Svakodnevice uz one lijepe trenutke, takvih je najviše, ali i neke teške koji su obilježili ovo razdoblje, ali s kojim smo se kao u svakom drugom životu tako, znali zajednički nositi. Mislim da je, evo, ja mogu to na kraju reći, ovo bilo 7 dobrih godina i zahvaljujem Bogu za tih 7 godina, kao i svima onima koji su mi u mojoj službi pomogli da mogu na jedan kvalitetan način izvršiti svoju službu kroz tih 7 godina. I jednako tako nadam se da će svi oni koji su mi u tom pomagali do sada biti uz me i u godinama koje slijede. Što biste izdvojili da je, pa rekli bi, najveći problem s kojim se biskupija svakodnevno ili barem kroz godinu susreće? Pa ja mislim da je najveći problem Dubrovačke biskupije pastoralni problem, način organiziranja pastorala u biskupiji koji je opterećen nedostatkom svećenika s jedne strane, s druge strane možda i prevelikim tradicionalizmom koji od nas traži da
stvari ostanu onakve kakve jesu, a stvari ne mogu ostati onakve kakve jesu. Uz to bih kao jednu od velikih poteškoća spomenuo i problem depopulacije pojedinih župa u biskupiji, osobito kad je riječ o nekim otočnim župama koji imaju sve manje vjernika i stanovnika, a onda i nekim župama Pelješca, Primorje osobito ostalo bez stanovnika, što dodatno onda čini tu pastoralnu zadaću složenom. Dakle, nema ljudi, ali nema ni dovoljno svećenika i zbog tog mi moramo razmišljati i razmišljamo na koji način sad u ovim novim okolnostima vršiti svoje poslanje u tim područjima Dubrovačke biskupije koji su ostali sa jako malo ljudi. Ne želimo ljude napustiti, ali očito je da zbog novih okolnosti više ne možemo stvari vršiti onako kako je to bilo u prošlosti. Jeste li uspjeli doći do nekakvog zaključka? Na koji način? Hoće li se spajati župa? Pa mi smo već spojili određeni broj župa. Evo želim u ovom trenutku izraziti svoju zahvalnost svećenicima koji su spremni uz one župe kojima su župnici prihvatiti jednu i dvije župe. Recimo na Mljetu su tri župe, jedan svećenik na Korčuli također ima jednog svećenika koji ima tri župe. Dosta svećenika se trudi, imaju dvije župe. Naravno da to otežava njegov pastoralni rad i da ga onemogućava da se može potpuno dati jednoj sredini. S druge strane, u nas je veliki problem i to što mnoge župne zajednice su podijeljene na više sela sa svojim kapelama i ljudi onda žele da svećenik bude i u tim njihovim kapelama. I to stvarno čini pastoral složenim i te zahtjeve koje imaju ponekad nemogućim za ispuniti. Zato se ponekad možda stvaraju određene napetosti, međutim mi svi moramo postati svjesni stanja i vidjeti što možemo učiniti, ali ono što ja smatram da bi bilo još najvažnije od svega je da i vjernici postanu svjesni i da sa svoje strane se uključe u život svojih župnih zajednica, da ne očekuju da će im netko drugi nešto napraviti, nego da sami vide na koji način oni mogu doprinijeti životu svojih vlastitih župnih zajednica, da preuzmu kroz različita župna vijeća, kao što je ekonomsko vijeće, kao što je pastoralno vijeće, odgovorno za život vlastite župne zajednice. Koliko su u župama, evo, mještani te župe, je li imate ikakvih, htjela bih u biti pitati, je li imate ikakvih primjedbi od samih žitelja određene župe na svećenika? Pa zna se povremeno dogoditi da postoje primjedbe na pojedinog svećenika, no ne mislim da su uvijek te primjedbe opravdane. Ponekad su one plod pretjeranih zahtjeva od strane vjernika koje svećenik zbog drugih razloga ne može ispuniti. Ponekad je razlog u tom što najbolje vjernici ne razumiju crkvene propise i zakone, pa onda traže stvari na koje i nemaju prava. Ponekad se dogodi da je svećenik možda nervozan i da njegova reakcija nije uvijek na onoj razini na kojoj bi trebala biti, ali ja mislim da se stvarno svećenici Dubrovačke biskupije trude. Svi zajedno evo, pokušavamo na kraju krajeva i učiti kako pristupati ljudima. Želimo se dati iz dana u dan, to nastojimo, a neka se dogodi jer smo i mi samo slabi ljudi, da jednostavno nismo dovoljno strpljivi. Znate zašto vas to pitam? Naprimjer, u jednoj župi, ovo stvarno iz nekih priča, iskustava ljudi koji se obraćaju s komentarima, jedan svećenik ne želi krsti dijete, a drugi će župnik to napraviti zato što nisu, ne znam, roditelji išli često na misu. Pa mislim da takvih situacija u kojima svećenik neće krstiti dijete zbog toga što roditelji ne idu na misu, nema. Mislim da je to umjetno stvorena priča.
Više se radi o tom da svećenik ponekad ne želi krsti dijete kad nije siguran da su roditelji spremni kršćanski odgajati vlastito dijete. E sad, da li netko u toj procjeni pretjera, da li on krivo procjeni, može se dogoditi, ali zapravo je to razlog. Ne može netko bez nekog opravdanog razloga odbiti krštenje djeteta, međutim može se ako netko javno propagira učenje koje nije u skladu s katoličkom crkvom, ako se javno izjašnjava da nije katolik, a nakon toga želi krstiti dijete u katoličkoj crkvi, da se postavlja pitanje, dobro, dijete treba biti kršteno u vjeri roditelja. Ako vi niste vjernik, da, nema smisla krštava dijete, jer nije osigurano da će, nema garancije da će taj roditelj kršćanski odgajati djecu. Ali mislim da tih problema ima sve manje. Problema je bilo u prošlosti više povezanih uz krštenje drugog djeteta nevjenčanih roditelja koji imaju sve uvjete da bi se mogli vjenčati, a na neki način ne žele prihvatiti katoličko vjenčanje. Pa je onda bilo svećenika koji su to tumačili i kao odbacivanje katoličkog nauka o ženitbi, o braku. I zbog tog razloga su smatrali da takvi roditelji neće kršćanski odgajati svoju djecu. Mi smo zauzeli stav da se prvo dijete uvijek treba krstiti, a da je krštenje drugog djeteta ovisno o tom da li ti roditelji doista kršćanski odgajaju svoje prvo dijete. Ako bi, recimo, ti roditelji koji su na taj način krstili svoje dijete odbili kršćanski odgajati svoju djecu koju su već krstili, ako ta djeca neće pristupiti prvoj pričesti, ako nisu upisana na katolički vjeronauk u školi, onda se može iz tog zaključiti da ti roditelji zapravo ne preuzimaju svoje obveze. I naravno da onda nema smisla krštenje djeteta jer nemate garancije da će... Jeste imali dosta takvih slučajeva ili su ipak to rijetki? Zna se dogoditi, ali uglavnom naš stav je pozitivan. Nikoga ne želimo odbiti, crkva je svakome otvorena, ali netko tko traži određena prava u crkvi ima i svoje dužnosti i mi pozivamo ljude i da preuzimaju svoje dužnosti, a ne samo svoje prave. Krštenje bez odgoja nema smisla. I znate što je još zanimljivo ovako, to vam se zna dogoditi često pri promjeni adrese prebivališta ili prilikom udaje i pa selimo se na drugu adresu, a nekako ostaje ona župa u kojoj se odraslo kao župa u koju se ide na misu. I onda se znaju župnici ljutiti iz te nove župe, jeli, na primjer, jedne određene djevojke koja se udala na drugu adresu, ona nekako nema naviku ići previše baš u tu župu, pa ide u svoju župu. Pa je li to mjesto gdje se ide na misu bitno? Pa bilo bi dobro se uključiti u život vlastite župne zajednice, ali to nije ključno. Bitno je da je čovjek uključen na bilo koji drugi način u život crkve. Tako da je važno da on ide na misu, nije važno gdje. Međutim, zbog djece u budućnosti, zbog tog što će se, to njihova biti crkvena zajednica, bi bilo dobro da se roditelji već polako uključuju i nakon ženitbe u život nove župne zajednice u kojoj se živi. Mi razmišljamo trenutno na razini biskupske konferencije o novoj predbračnoj pripravi, projektu priprave za brak. Pa jedno od razmišljanja koje zapravo ja često znadem vezan upravo s tu problematiku isticati je nadilaženje tradicionalne prakse da se zaručnici pripremaju kod župnika zaručnice i pokušaj da ih se potakne da se pripravljaju upravo u župi u kojoj će nastaviti svoj život. Zašto? Zato što onda na taj način se oni upoznaju polako sa tom župnom zajednicom, sa pastirom te zajednice, pastir upoznaje njih i onda se nakon toga lakše može dogoditi to novo uključivanje u tu novu župnu zajednicu. Može se organizirati i nekakva skrb, briga za njih i nakon što se sklopi ženitba, kako sa ženitbom ne bi sve prestalo, nego kako bi se onda zajednički moglo rasti i nakon ženitbe
jer puno ljudi se prevari i misle da je važno sklopiti ženitbu i da ta sva sve prestaje, zapravo ta sve počinje. Da. Evo malo o financijama koje biskupija ima. Dakle, imate koliki broj prostora vlastitih koji ste dali u najam? Postoji malo u javnosti nekakav bauk o velikim prostorima koje Dubrovačka biskupija ima u svom vlasništvu. Dubrovačka biskupija i njezine pravne osobe koje su ovisne o njoj, a to nisu samostani. Dakle, ja bih želio da se napravi odmah razlika između nas i samostana. Znam, Mala Braća ne pripadaju Dubrovačkoj biskupiji, Dominikanci ne pripadaju Dubrovačkoj biskupiji, Sveti Vlaho pripada, katedrala pripada, Sjemenište i klasična gimnazija pripadaju Dubrovačkoj biskupiji. Dakle, Dubrovačka biskupija je u svoje vrijeme nakon Zakon o denacionalizaciji tražila povrat preko 56 različitih stambenih prostora. Ne samo prostora, nego cijeli zgrada. Od tog smo u povratu dobili negdje oko 16 potpunih, negdje tako, mislim negdje oko 16 i negdje oko 12 ili 14 pojedinačnih dijelova tih zgrada. Negdje, dakle, mi sad trenutno imamo oko 16 prostora koje Dubrovačka biskupija iznajmljuje, koji su poslovni prostori. Imamo negdje oko 16 stambenih jedinica. Od toga imamo nekakvih prihoda mjesečno oko 70.000 kuna. Negdje 6.500 kuna dobivamo za stanove, tih 16 stanova koje imamo u najmu. Neki su sa zaštićenom najamninom. Uglavnom su sve te najamnine dosta niske. Od 16 stanova samo 6.500 kuna? Samo 6.500 kuna mjesečno dobivamo. Od prostora negdje dobivamo oko 63.000 kuna mjesečno. Dakle, negdje sve skupa oko 70.000 kuna mjesečno mi dobivamo najma od prostora koje Dubrovačka biskupija ima. Naravno, te prostore ne spadaju crkve, negdje 7 je crkava koje su vlasništvo Dubrovačke biskupije i tu ne spada samostan Svete Klare. Baš sam to htjela pitati. Ne, on ne spada u to jer samostan Svete Klare trenutno, ne znam točno koliki su prihodi, ali taj prihod uglavnom trošimo za vraćanje kredita od kojeg je obnovljena Sveta Klara. Tako da to nije nešto što ulazi u ove redovita sredstva koja su na raspolaganju Dubrovačkoj biskupiji, nego ona, Sveta Klara, redovito servisira kredit koji se... To je oko nekih 100.000 kuna, je li? Ne znam točno koliko. Stvarno, njezin tim se bavi firma Ben Fortuna i nisam siguran točno koliki je baš omjer najma tog prostora. Ono što mogu reći vezano uz financijsko stanje Dubrovačke biskupije je da mi imamo negdje godišnje oko 20 milijuna kuna prihoda. Može biti malo više ili malo manje. Ovisno o tom da li smo dobili neke donacije kao što smo prošli godina dobivali recimo za obnovu palače u Braći Andrića ili sad dobivamo za obnovu biskupske palače. Ono što međutim javnost često gubi iz vida da je Dubrovačka biskupija, osim što je, ima 20 milijuna kuna prihoda godišnje, ima negdje 40 milijuna kuna kreditnog opterećenja. Dakle, biskupija i sve povezane s njom pravne osobe, što znači da su na nekako dvogodišnji prihodi otprilike su naše kreditno zaduženje. Ono što je važno možda reći je da smo sada trenutno u tom financijskom stanju stabilni jer smo refinancirali svoje kredite. Tim refinanciranjem kredita smo smanjili bitno kamatne stope i imamo fiksnu kamatu i nije više to kamata s valutnom klauzulom, tako da nam je manja mjesečna rata, ali lakše možemo
kontrolirati svoje prihode i rashode, budući da su naši prihodi u kunama, sad su nam i svi rashodi u kunama i onda nam puno lakše sve to je pratiti. Negdje bismo u sljedećih 10 godina trebali riješiti to svoje kreditno zaduženje. Do tog razdoblja moramo malo paziti na svoje rashode, pokušati povećati koliko je moguće svoje prihode, iako to baš i ne ide tako lako. Ništa, onda nakon 10 godina će vam doći neki novi kredit kojeg će tope mora negdje ulagati. U svakom slučaju, od cijelih tih sredstava koja dobivamo od najmova, mi pokrivamo negdje 20% svojih rashoda. Ostalo je ono što dobivamo od države i mi bismo doista teško bez tih financijskih sredstava koja dobivamo od države i nešto od župa koje imaju jednu mjesečnu milostinju koju prikupljaju za Dubrovačku biskupiju. Naravno, treba spomenuti da u sve to Dubrovačka biskupija ima preko 30 zaposlenika na koje troši godišnje oko 3 milijuna kuna za njihove plaće, tako da evo, negdje mi 30 obitelji sa svojim zaposlenicima. Tako je li riječ o prosječnoj plaći Hrvatskoj? Pa trudimo se sad. Mislim da su radnici zadovoljni s plaćom. Nisu to nešto prevelike plaće, ali nisu niti ispod tog hrvatskog prosjeka. Ajmo se nakratko dotaknuti, iako sad u medijima nije toliko priča eksponirana, riječ je o inicijativi, samom djelovanju, pa da čujemo vaš komentar na inicijativu Ime obitelji. Pa ja sam se već više puta izjašnjavao po tom pitanju. Ja smatram da je dobro što u civilnom društvu imamo spektar različitih svjetonazora i udruga iz različitih svjetonazora, tako da vidim pojavak jedne udruge poput Ime obitelji u tom prostoru dobrim. Smatram da je to doprinos demokratizaciji Republike Hrvatske. S njihovim stilom i načinom se ponekad ni ja sam ne slažem, ali smatram da oni imaju pravo na svoje djelovanje i drago mi je da postoji jedna udruga poput Ime obitelji koja je popunila taj prostor koji do njihovog pojavka je, bar što se tiče udruga koje dijele njihov svjetonazor, a to je i svjetonazor, oni se trude dijeliti svjetonazor Katoličke crkve, dakle nije bilo takvih udruga i ja doista sam sretan što postoje, međutim želim također napomenuti da oni ne djeluju Ime Katoličke crkve, nego da je to civilna udruga kao i druge udruge i da djeluje Ime svojih članova, ima svoje ciljeve, to nisu ciljevi Katoličke crkve, nego su njihovi ciljevi. I evo, mislim da je to ono što se može reći kako o toj udruzi, kao i o drugim udrugama. Mislim da je, evo, još ponavljam jednom, važno da imamo i takvih udruga i da je to znak da je Hrvatska postala demokratskija država. Kako ste zadovoljni radom Dubrovačkog Caritasa? Pa ja mislim da bi to pitanje trebalo više uputiti onim koji su korisnici Dubrovačkog Caritasa. Mislim da je taj Caritas kroz proteklih 7 godina napravio velike korake naprijed. Oni će, ja mislim, ove godine imati negdje oko 4,5 milijuna prihoda kuna. Od toga je 1.800.000 su dobili od europskih fondova za higijenske potrebe i 1.800.000 za prehrambene potrebe svojih korisnika. Podijelili su u protekloj godini preko 1.700 paketa hrane i higijenskih potrepština. Od toga je negdje to oko 700 na području naše biskupije, a 1.000 izvan biskupije. Moram spomenuti i 20 volontera koji s 3 zaposlenika rade u tom našem Caritasu. Važno je spomenuti posudionicu medicinskih pomagala. Mislim da je preko 150 kreveta medicinskih plus druge stvari koje su potrebne bolesnice. Zatim tu je pomoć djeci sa posebnim potrebama. Tu je suradnja i sa različitim drugim ustanovama koje imamo. Tu je i pomoć izvan Republike Hrvatske.
u Bosni i Hercegovini, u Tanzaniji, u Ugandi. Dakle, vrlo, vrlo smo aktivni. Možete reći da ste zadovoljni. Jako sam zadovoljan, okay. Da. Evo, stigli smo i do rubrike Vox Populi. Čućemo što naši sugrađani imaju pitati vas kao našeg biskupa. Evo, pogledajmo prvo pitanje. Šta kaže na ovu situaciju u našoj domovini? I političku i svaku drugu. I čuli smo i vidjeli pitanje naše sugrađanke u rubrici Vox Populi. Pa evo, biskupe, da čujemo vaš komentar. Gdje ide ova zemlja? Pa ja mislim da je ovo pitanje, kao i mnoge druge dvojbe koje imamo, uzrokovano pomalo nekako pesimističnim ozračjem koje vlada u Hrvatskoj. Ja mislim da to nije opravdano. Jer kad dozvolimo da nas zahvati pesimizam, onda zapravo postanemo svi nekako bezvoljni i beznadni. Mislim da je bolje pitanje kako ja mogu promijeniti situaciju i kako unijeti malo više optimizma. Kad bi se unijelo malo više optimizma, i vi mediji ste pozvani na to, ja vjerujem da bi se situacija vidjela sasvim drukčije. Ja mislim da Hrvatska ima potencijala da mi, ako možemo svugdje drugdje kad dođemo, biti jako kvalitetni članovi društva i uspjet, možemo to prije svega u svojoj vlastitoj domovini. Samo je ovo potrebno da svatko od nas zagrni svoje rukave i napravi. Teško ono je biti optimističan, jel da? Nije trebamo lako biti više optimističan. Trebamo, ali teško je u današnje vrijeme biti u Hrvatskoj baš onako jako optimističan, ili, ali to je generalno. Ja bih još radije upotrijebio kršćanski izraz, trebamo biti više ljudi nade. Nadu ne smijemo... A znate što bi bilo odlično? Zakopati, baciti. Kad bi ljudi živjeli, ono, mamo reći, u vjeri koju god su, pa kad bi je živjeli svakodnevno, bili bi drugačiji. Pa to smo pozvane. Ali teško to se uopće može prepoznat. Barem sve što nekako vrijeme ide dalje, sve manje i manje. To vi opet malo pesimistično. Pa nekako realno. Nemoj, pesimistično. Bićemo optimistični. Ja mislim da je problem to što se one loše stvari bolje primijete. Je. A puno je više dobra. A slažem se da nekako kažu... Sve je nekako vremenom počelo biti stvarno loši, ali ja isto mislim, slažem se utoliko s vama da i mediji predonose tome da se danas sve, ne samo mediji nego i društvene mreže, sve se vidi više nego prije. Pa sad mislimo da je puno veći problem nego prije, mada ima problema, ali dobro. Problema ima, ja ne niječem probleme, ali želim reći da trebamo vidjeti i dobre stvari. Ja mislim da je tih dobrih više. Problem je uvijek što je za medije vijest nešto što je loše. Dobro nije vijest, a dobra je puno više i to je problem. Evo, pokušajmo tražiti dobre stvari, vidjeti dobre stvari, njih ima puno više. I pokušajmo napraviti svatko od nas sa svoje strane ono što može. Svijet se ne može popraviti mijenjajući druge, nego mijenjajući sebe. Apsolutno se s tim slažem. Ajmo mi čuti što nam ima naše drugo pitanje u rubrici Vox Populi, pa evo, ajmo čuti i vidjeti što nam to građani imaju za reći. Činjenica je da imamo sve manje i manje svećenika. Kako je vaše mišljenje o preraspodjeli umornih svećenika i eventualni njihovi premještaj? Čuli smo i vidjeli drugo po redu pitanje u rubrici Vox Populi, pa evo, drugi put po redu, na vama je biskupe riječ. Pa ja bih evo htio i to pitanje malo unijeti nade. Koliko god da su nam svećenici sve stariji i sve ih, čini nam se da ih ima manje, ipak ima nade. Mi trenutno imamo 10 kandidata. To su dvojica sjemeništaraca, dakle u srednjoj školi. Zatim su tu šestorica bogoslova na fakultetu i imamo dvojicu koji su trenutno u pripravi za to da ih primimo i uključimo u taj cijeli postupak. Ono što je važno
a što je zapravo velik problem Dubrovačke biskupije u prošlosti, je da je između te desetorice šestorica su s područja Dubrovačke biskupije. I to je zapravo bio problem Dubrovačke biskupije. Dubrovačka biskupija u ovom prošlom razdoblju nije imala dovoljno svećenika koji su bili iz biskupije. Mi imamo nekoliko starijih svećenika, dvoji su sad mladih, a gotovo 50 godina uopće Dubrovačka biskupija nije imala svoje svećenike. I naravno da to onda stvara ponekad i probleme zbog toga što vjernici onda ne vide da je to nešto što bi trebalo biti dio njihove budućnosti, budućnosti njihove djece. Dakle, evo, ima nade, situacija će se popraviti, no svejedno mi trebamo vidjeti na koji način pastorizirati vlastitu biskupiju i trebamo neke stvari mijenjati. Što se tiče premještaja, premještaji su normalni. Dođe kod čovjeka ponekad do zasićenja nakon dugog niza godina, dođe ponekad do zasićenja vjernika, neka se osjeća potreba da upravo takav čovjek dođe u određenu drugu sredinu. Različiti su razlozi. Znate kako mi uvijek nekako mislimo, ono, dobio je nešto po kazni, ali sad ode na Korčula, bio je u Lapadu ili u gradu. Netko ili mora biti na Korčuli, pa ako je netko bio godinama na Korčuli, red je da ga se možda pomakne negdje u neku sredinu u kojoj će moći djelovati na drugčiji način. Ne možemo sad, neko je došao na neku malu župu ili neki otok, recimo Lastovo nam je problematično budući da je ono najudaljeniji naš otok, i ostaviti nekoga cijeli život tamo. Dakle, to nije to u redu. Da. Dakle, zbog tih razloga su nužni premještaji unutar biskupije. Nekad netko mora preuzeti ovu funkciju ili netko neku drugu, ili službu, možda je bolji izraz, i to je tako normalno. Kao i svim drugim poslovima, tako je to i u jednoj biskupiji. Nemamo još puno vremena, pa a imamo puno pitanja naših sugrađana. Evo, rubrika Vox Populi, treći put. Kakav stav katolika mora biti prema primanju izbjeglica i trenutnom izbjegličkom valu? Ja sam se više puta već izjašnjavao na tu temu. O toj temi dosta govori Papa Franjo. Ono što bih ja tek u trenutku rekao jest da se mi prema svima, pa i prema izbjeglicama, moramo ponašati kao kršćani. Ne govoriti da jesmo kršćani, a ne živjeti kao kršćani. Ako smo kršćani, onda nikome koji je u potrebi nećemo zatvoriti vrata, nego ćemo svakome koji je u potrebi, a izbjeglice su u potrebi, vidjeti Isusa Krista kojega smo pozvani poslužiti. I to je jedini odgovor koji mi kao kršćani možemo dati. Naravno, ja ne ulazim u to što će raditi pojedina država i kako će država se ponašati štiteći interese svoje i svojih građana, nego govorim o tom kako bismo se trebali ponašati mi koji smo kršćani. Evo, čuli ste odgovori na ovo pitanje i još nas samo jedno, četvrto po redu, čeka u ovoj rubrici. Zašto crkva nije odvažnija u podupiranju akcija kao što su 40 dana za život i slično? 40 dana za život je inicijativa koju su pokrenuli vjernici laici. Tražiti od crkve službene da ona stane više u podršku bi značilo klerikalizirati taj pokret. Nemat povjerenja u vjernike laike. Mi imamo povjerenje u vjernike laike. Oni smatraju da je taj način njihovog angažmana u posvješćivanju problematike abortusa način na koji oni trebaju i mogu djelovati. To nije način na koji tu problematiku tretira i na koji način djeluje službena crkva. Mi to činimo na druge načine, a vjernici laici se, evo, prepoznaju kao oni koji na taj način trebaju to činiti. Mislim da je to dobro. Davati im veću podršku od toga da mi kažemo da oni na to imaju pravo bi značilo zapravo njih ubaciti u institucionalnu crkvu, a to onda ne bi smislilo, da bi to bio projekt službene crkve, a ne bi bio projekt ili angažman vjernika laika. Mislim da tu trebamo staviti razlikovanje. Nije dobro da se nema povjerenje prema vjernicima laicima i da sve moraju voditi svećenici.
To je stvar koju su pokrenuli i vode vjernici laici, crkva ih podržava u njihovom djelovanju, ali crkva smatra da to nije način na koji crkva treba djelovati, nego smatra da je to upravo način na koji oni kao vjernici mogu i trebaju djelovati. Dakle, evo, ja mislim da je zbog tog razloga se ima nekad osjećaj da mi ih nedovoljno podržavamo. Dakle, mi, mislim tu sad na svećenike, na biskupe, dajemo njima prostor i pravo, a mislim da to imaju pravo kao građani, da o svojim stavovima se javno izjašnjavaju, pa i na taj način da stoje ispred crkava, ispred bolnica, oprostite. A kako će i na koji način će to činiti, stvarno nije u ingerenciji crkve, niti svećenika, niti biskupa. Evo, hvala lijepa za odgovor na ova pitanja od naših sugrađana. Pa ću se vratiti ovim mojim nekakvim pitanjima. Moramo spomenuti kako ste biskup Novoga Kova. Dosta vas percipiraju i mlađi, jer vi ste dosta aktivni i na društvenim mrežama, pišete svoj blog, imate kolumnu, evo, i kod nas u Glasu grada. To je dobro, tako bi to rekli. Evo, kako ste, jeste li od prije jednostavno imali potrebu se informatički obrazovati na takav način, ili vam je ta nekakva odnos sa građanima ili svim onim koji koriste takav način informiranja, je li osjećate nekakav dobar odjek od toga? Pa da, ja sam bio na Facebooku i prije nego sam postao biskup, a onda sama služba kao takva je povećala broj prijatelja koji me prate. Koliko vas prati? Ograničenje koje Facebook ima je 5000, ali puno više ljudi od toga prati. Puno ima onih koji su poslali svoj zahtjev za prijateljstvo, pa ja ga ne mogu potvrditi jer nema prostora. Ponekad kad neki ispadnu, ne znam kako se to događa na Facebooku, onda ubacim druge, ali mislim da je taj 5000 je broj koji... Trebate se registrirati kao tvrtka, onda bi mogli ima puno više. Mislim da nema potrebe. Zatim ljudi, sve objave su javne, tako da svatko tko želi može pratiti. Primjećujem da mogu poslati određene poruke, da veliki broj ljudi to dobro prihvaća, ima i ponekad neki loši komentar, ali to je sastavni dio. Naravno. Dio života, ne možete svima ugoditi, niti se svima svidjeti. Što se tiče tog bloga, zapravo to je moja nedjeljna propovijed koju nastojim pripremiti za svaku nedjelju. Vjerujem da jedan broj ljudi je pročita, a to je onda zapravo jedan od načina koji vršim svoje poslanje propovijedanja. Zadnje vrijeme, zapravo već više od godinu dana, možda i dvije, prije sam bio redoviti, sada povremeno, slati kratke poruke, kao najprije na Twitter, a onda to prenesem i na Facebook. Primjećujem da ljudi teško čitaju duge tekstove, a onda jedna rečenica od 140 znakova je nešto što svi mogu pročitati. Ako se uspije sažeti neku poruku tih 140 znakova, često se uspije, ponekad, najčešće zadnje vrijeme, ja zapravo ne donosim svoje misli, nego citiram misli drugih koje su se meni svidjele, i vidim da to kod mnogih ljudi ostavlja pozitivan dojam i da pozitivno djeluje na njih, pa evo, to je način na koji... Skoro pa se i novinar postali, znate, to vam tako pratimo, na koji način ljudi najbolje reagiraju. Dobro je to. Grad Dubrovnik ima novu vlast. Možete li ovako jedan presjek napraviti kako ste komunicirali i surađivali sa bivšim gradonačelnikom i kako sa sadašnjim? Pa ja bih rekao da sam imao dobar odnos i s bivšim i sa sadašnjim, i ne bih tu pravio nekakve usporedbe. Mislim da to ne bi bilo dobro. Zadovoljan sam bio i s odnosima koje smo imali s bivšom vlašću. Uvijek su ti bili odnosi, suradnji, poštovanju, i to se tako nastavilo i sa novom vlašću. Sad, da li netko brže neku stvar riješi ili sporije, to nije važno. Dobro, uglavnom dobrim ste odnosima bili i ostali. Okay.
Pred sami kraj moram vas to pitati, pretpostavljamo koji ćete odgovor dati, ali dobro je čuti vaše mišljenje o istospolnim brakovima. Prije svega rekao bih da taj pojam u Hrvatskoj nije dobar, jer Ustav Republike Hrvatske definirao brak kao zajednicu žene i muškarca. Dakle, ne postoje istospolni brakovi. I smatram da je loše uopće što se pokušava nasilno izjednačiti jedno i drugo, jer to su, a to je sad ponovila i sinoda biskupa koja je na temu obitelji u dva navrata održana, najprije izvanredna, onda redovita. To su dvije stvarnosti koje se ne mogu izjednačavati. Dakle, nema znaka jednakosti između homoseksualnih zajednica i braka i obitelji. Ono što je važno reći, da ta stvarnost postoji, da mi moramo biti svjesni te stvarnosti, moramo biti svjesni da postoje ljudi koji imaju određene sklonosti. Crkva svakom čovjeku prilazi s poštovanjem, svakog čovjeka cijeni njegovo, štiti njegovo dostojanstvo, tako i homoseksualne osobe. Ne može prihvatiti čin homoseksualni kao nešto što je prihvatljivo. Za crkvu to, taj čin nije prihvatljiv, no ne odbacuje osobe. Mnogi su vjernici također s takvim sklonostima i crkva ih poziva na suzdržljivost. Oni koji žele živjeti pak svoje odnose na homoseksualan način, na to imaju pravo. Mi poštujemo to pravo, no i dalje smatramo da se ne može stvarati znak izjednačenosti. A kako komentirate onda u određenim evropskim gradovima da se takvi brakovi mogu sklopiti? Pa mislim da je to nešto što se zbog nekakvih drugih interesa pokušava napraviti i da to nije dobro. Ja mislim da se u suvremenom društvu inače prevelik naglasak stavlja na našu seksualnost. Ona jest nešto što nas obilježava kao osobe, međutim, ona ima svoj smisao, svoju svrhu. Mi nismo i ne postojimo zbog sebe, kako bi samo sebi udovoljavali, nego smo svi pozvani sebe ugraditi u svijet, vrijeme, društvo u kojemu živimo. Pozvani smo na to da se darujemo, da svijet učinimo boljim, kvalitetnijim. I mislim da je stavljanje samog naglaska na seksualnost gubljenje iz vida te društvene uloge čovjeka. Nismo samo zato da bi zadovoljili nekakve svoje potrebe, nego smo zato da bismo učinili svijet boljim, da bi sebe ugradili u boljitak svijeta. I ja vjerujem, kad se stavlja samo naglasak na seksualnost, a gubi se iz vida ova druga dimenzija čovjeka koja je puno važnija, da onda pomalo zastranjujemo, zapravo činimo onu pogrešku koja je možda čak i crkva činila u prošlosti. A činila je? Činila je, stavljajući previše naglasak na tu seksualnu dimenziju čovjeka, pa gledala u svemu grijeh, a nije vidjela vlastite pozitivnu stranu ljudske seksualnosti. Tako i danas čini mi se da previše stavljamo naglasak na to, a ne vidimo sve drugo čemu i na kraju krajeva seksualnost treba voditi i čemu nas treba usmjeravati. Ona je dar nama, ali ne za nas, nego da bismo ga mogli darovati drugome. I na taj način učiniti boljim svijet i čovjeka. Dobro, imalo bi tu još puno pitanja, nego nemamo više vremena, ali evo, moramo se osvrnuti za kraj. U oči smo naših, rekli bi, najljepših mjeseci u godini.
skoro pa nam evo bliži se i Sveti Nikola, pa Božić, Nova godina. Kako bi vi komentirali, je li to sve počelo biti previše komercijalizirano? Pa, što s druge strane nije loše, ne smatramo da je to loše jer se događa nešto pozitivno u ljudima, ali je li ipak prekomercijalizirano? Pa ja ne bih rekao da je to sad počelo. Ma ne poče, sad je već to došlo do pretjerivanja, da tako to rečemo. Komercijalizacija Božića je bila već zapravo i onom prvom Božiću, ako se sjećate Lukinog izvještaja o tom kako su Josip i Marija došli u Betlehem. Marija je bila u velikom stupnju trudnoće, trebala je roditi i nisu našli nigdje mjesto. Zašto? Zato što su sve trgovine bile pune, svi gostinci su bili zauzeti, dakle nije bilo za njih mjesta. Istovremeno, dakle, dok se rađao Bog u betlehemskom djetetu, svijet je imao nekakvu svoju trgovačku računicu i neki svoj trgovački interes. Božić je stoga pogodan inače za takve stvari. Međutim, važno je, ne odbacujući tu cijelo okružje Božića, da nam se ne dogodi ono što se dogodilo tad Betlehemcima. Da od tog ne vidimo onaj središnji dar, ono središnje odajstvo. A to je Bog koji je u betlehemskom djetetu postao čovjek. Dakle, ovo sve može biti. I nije loše dogod nas ne ometa da vidimo ovo središnje odajstvo. Ali ako nas ono ometa da primijetimo to središnje odajstvo, ako nas ono zatvara za to središnje odajstvo, onda je to pogrešno. Darovi i sve ostalo što ide uz Božić je povezano s tim darom. I trebalo bi usmjeravati prema tom daru. To je najvažniji dar. Zato se i darivamo. Zato se i darivamo. A zašto se kitimo bor? Pa ja mislim da je to malo proizišlo iz nekih poganskih običaja koji su postojali, a onda su kristijanizirani. Da njim je nekako kršćansko značenje. Vjerojatno želi odraziti nekakvu radost, plodnost, ne znam. Mislim da u svakom slučaju nema neke velike stvarne veze sa otajstvom Božića, ali želi također usmjeriti prema tom otajstvu. Jer sama jelka koja nema ispod jaslice zapravo nema smisla, ali jelka koja upućuje na te jaslice, ona onda dobiva i taj kršćanski smisao. Kako su se približili Božić i Nova godina? Pa ja nisam, stručnjak koji bi mogao dati prave odgovore sada i osobito jer se nisam pripremio za odgovor. Međutim, mi smo počeli brojati našu eru od Božića, od rođenja Isusova. Dakle, Isus je ta prekretnica. I slavljenje Božića pa i Nova godina je povezana uz početak zime. Dotad je dan postajao sve kraći, od tad polako se počinje rasti. Što na neki način teološki je protumačeno i vidjelo se u tom Isusa kao ono koji evo, je to sunce koje polako počinje rasti i razvijati se i donositi spasenje čovjeku i čovječanstvu. Naravno da je uz tu činjenicu tog zimskog solsticija vezano i vjerojatno početak slavlja Nove godine. Tako da, a kako se dogodilo sad taj raskorak od 7 dana, nisam stvarno kompetentan da mi na to odgovori, ali vjerujem da je povezano to i jedno i drugo uz taj zimski solsticij. Evo, moram nešto iskomentirati, s obzirom da nam ovdje u prizemlju zgrade, znači u dvorima Lapad, imamo 3 grupe dječjih vrtića. Jedna djevojčica jutros se evo istrčala i kako zna da je tu televizija, njima je to jako zanimljivo, pitala je s kime ćete danas razgovarati. Govori, ja s biskupom ćemo razgovarati. Kaže ona, a mogu li ja nešto pita biskupa? Ja govori, reci, ona, joj, znate što zanima, zašto imate to bijelo na košulji?
Pa to je s vremenom postala nekakva oznaka svećenika. Neka su ti kolari bili veći, pa su se onda smanjivali. Vjerojatno je nastalo u vrijeme kad je to bio sastavni dio nošnje, pa su onda drugi promijenili, a svećenici su zadržali tu oznaku kao nekako obilježje svećeništva. Okay. I sad je to, evo, došlo je najčešće na tako malu plastiku. A to vam je nešto i kao kravata. Za čemu kravata služi? Tako je. Za figuru, rekli bi Dubrovnik. Za figuru, pa tako je ovo, čisto eto, kao znak prepoznavanja. Dobila je djevojčica i svoj odgovor, a nadam se, dragi naši, da ste, evo, kroz ovih, dobro smo se napričali, skoro 60 minuta, dobili ste i vi, pa nekako viđenje i razmišljanja našeg dubrovačkog biskupa. Monsignor, hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme i došli u naš program. Evo, bilo je dosta tema. Lijepo je da smo završili sa Božićom, kićenjem, darivanjem i pravom smislu riječi ono što je to vjera. Ako se ne vidimo prije, sretan vam Božić i Godina Nova koji su za 2 mjeseca. Ali evo, svako vam dobro i vama, dragi naši. Jest da nije to vrijeme, ali zašto se ne bi uvijek nešto lijepo poručili? I naravno, reći ćemo vam hvala vam na pozornosti. Do sljedeće emisije Puls. Stojite nam dobro i laka vam noć.